Predlagatelj ovih, izvorni predlagatelj ovih dopuna zakona o građevinskoj inspekciji tada još prije godinu dana je naveo nešto što smo svi znali i što znamo i danas, da je 5 do 12 da se nešto poduzme, da se konačno obuzda bespravna gradnja. Mislim, već tada godinu dana od sad unazad, bilo je prošlo 5 do 12, a da ne pričam kakva je situacija sada. No, nažalost, prijedlog dopuna Zakona o građevinskoj inspekciji nije me uvjerio da ćemo problem bespravne gradnje i riješiti. Dakle, ovom dopunom zakonu daju se veće ovlasti komunalnim redarima, odnosno lokalnoj samoupravi u suzbijanju divlje gradnje u začetku. Po izdavanju rješenja o obustavi gradnje, komunalni redar o tome mora obavijestiti građevinskog inspektora koji potom mora okončati postupak i ukloniti građevinu. A upravo to, uklanjanje građevine, se vjerojatno neće dogoditi. U Istri imamo nevjerojatno veliki broj bespravnih objekata. Neke procjene govore o više desetaka tisuća, čak 50 tisuća. Ovim se izmjenama uopće ne potiče rješavanje problema već izgrađenih bespravnih zgrada koje nagrđuju okoliš, zagađuju podzemne vode, uništavaju poljoprivredna i šumska područja i za čije rušenje nadležan državni inspektorat. A broj građevinskih inspektora u Istarskoj županiji, kada sam zadnji put provjeravala, bio je 2, možda je i manji danas. 2 za cijelu županiju. Čujem da neke županije nemaju uopće građevinskih inspektora. Izdaje se vrlo malo rješenja o uklanjanju, a još se manje tih rješenja na kraju izvrši. Uklanjanje se zapravo svodi na povremene predstave za javnost. A što će se tek dogoditi kada veliki broj komunalnih redara bude donosio rješenja o obustavi gradnje na taj premali broj građevinskih inspektora koji bi trebali okončavati postupke i pisati sva ta rješenja o uklanjanju? Biće zagušeni prijavama, a već su ih do sada presporo ili nikako rješavali, a jedinice lokalne samouprave nemaju nikakvih daljnjih ovlasti. Takvo je stanje neodrživo i njime se ne rješava problem divlje gradnje. Mislim da se radi o premalom flasteru za preveliku ranu. Spuštanje dijela odgovornosti na jedinice lokalne samouprave bez da im se da mogućnost da okončaju postupke i uklone bespravne građevine može se zapravo nazvati Frankensteinovskim rješenjem. Dakle, ako se zaista želi destimulirati nova bespravna gradnja, potrebno je hitno početi izdavati rješenja o rušenju u većem broju, te isto tako velikom broju izvršavati rješenja o rušenju. Dakle, osnažiti i učiniti građevinsku inspekciju, tijelo koje dakle imamo da bi rješavalo bespravnu gradnju, učinkovitijom. A to znači ponovno izgraditi urušeni sustav građevinske inspekcije. Da je državni inspektorat svoj posao obavljao kako treba, ne bi bilo nikakve potrebe da se sada komunalni redari opterećuju dodatnim poslom. Od formiranja državnog inspektorata 2019. godine svjedočili smo samo njegovoj profesionalnoj i kadrovskoj devastaciji. A upravo je zbog neučinkovitosti državnog inspektorata u rješavanju problema bespravne gradnje došlo do nevjerojatnih razmjera nelegalne gradnje. Načelno je naravno u redu dati ovlasti komunalnim redarima, jer je bolje da za nadzor nad bespravnom gradnjom, jer je bolje da nadzor nad bespravnom gradnjom obavlja što više nego što manje ljudi. Međutim, umjesto da zbog lošeg stanja u državnom inspektoratu glavni državni inspektor bude sankcioniran, upravo suprotno, nedavno je nagrađen ponovnim imenovanjem na istu funkciju koju je obnašao 2019. godine. Time ste poslali jasnu poruku o želji za rješavanjem problema bespravne gradnje. Umjesto da se pobrinete da postojeća građevinska inspekcija kvalitetno obavlja posao za koji je zadužena, da ju osnažite, kako sam rekla, i ljudskim i materijalnim kapacitetima, dio odgovornosti za rješavanje divlje gradnje jednostavno se prebacuje na podkapacitirana komunalna redarstva gradova i općina. Tako ćete vjerojatno i krivnju za eventualnu neučinkovitost moći podijeliti sa komunalnim redarima, odnosno s gradovima i općinama.
Jedno bi rješenje moglo biti da se mogućnost uklanjanja bespravne gradnje, odnosno vraćanja prostora u prvobitno stanje, da jedinicama lokalne samouprave. To bi naročito bilo potrebno za gradnju izvan građevinskog područja, odnosno za gradnju koja nije u skladu sa prostornim planom. I takve bi postupke trebalo proglasiti hitnima. To zbog podkapacitiranosti sigurno ne bi mogle raditi sve jedinice lokalne samouprave, ali bi se veliki gradovi mogli organizirati. Dakle, ponavljam, da bi riješili problem bespravne gradnje, Državni inspektorat se najprije mora ponovo izgraditi. Danas sam na odboru pitala i dobila informaciju da je broj inspektora građevinski koji su postojali 2019. godine da se bitno smanjio i da danas imamo negdje oko 70-ak građevinskih inspektora u cijeloj Hrvatskoj. Danas smo isto tako više puta čuli informaciju da imamo 882, to kao da bi se opravdalo zašto se prebacuje na komunalne redare nadležnost zaustavljanja bespravne gradnje u začetku, da imamo 882 komunalna redara na 555 jedinica lokalne samouprave. Dakle, meni se čini da je i ta brojka zapravo jako mala i čini mi se po tim brojkama da neke jedinice lokalne samouprave i nemaju komunalne redare. Veliki gradovi imaju preko 10, 20, 30 i 50 komunalnih redara, da ne govorimo o Zagrebu. Dakle, tek kad potencijalni novi bespravni graditelji shvate da država i gradovi i općine imaju namjeru ozbiljno rušiti, bitno će se smanjiti broj onih novih koji će se odvažiti na divlju gradnju. Zato upravo u učinkovitosti okončanja postupaka i uklanjanja leži rješenje problema bespravne gradnje. Inače, nam problem postojećih bespravnih objekata koji će u prostoru ostati zauvijek, inače će taj problem bespravnih objekata koji će u prostoru ostati zauvijek, on će biti i poticaj novim bespravnim graditeljima. Naravno da im je legalizacija izgrađenih zgrada koja se dogodila u prošlosti, da im je dala vjetar u leđa i nova očekivanja. Veliki broj bespravnih graditelja očekuje da će doživjeti neku iduću legalizaciju. Dakle, ako se zadržimo na ovim uskim dopunama zakona, mislim da nećemo bitno riješiti problem u prostoru. Zato bih se osvrnula i na onaj dio u kojem kažete da za provođenje ovog zakona nije potrebno osigurati dodatna sredstva u državnom proračunu Republike Hrvatske. Dakle, ovim izmjenama zakona prebacuje se odgovornost za rješavanje divlje gradnje u začetku na gradove i općine, na njihova komunalna redarstva, ne osiguravajući im pritom dodatna financijska sredstva za obavljanje tog zadatka. U samom obrazloženju ovih izmjena zakona priznaje se problem nedovoljnog broja građevinskih inspektora na cijelom području Republike Hrvatske, pa bi se rješenje moralo pretražiti u ljudskom i materijalnom osnaživanju prije svega građevinske inspekcije, a ne samo u prebacivanju odgovornosti na komunalne redare. Dakle, ovdje smo danas više puta čuli da se postavlja i pitanje stručnog znanja komunalnih redara koji nisu pripremljeni za te poslove. Ono što je svima poznato da danas u gradovima i općinama ima premalo komunalnih redara s previše zaduženja i nadležnosti. Ja mislim da i oni sami više ne znaju za što su sve nadležni. Propisane su im nadležnosti u području prometa, zaštite životinja, ugostiteljska, poljoprivrede, na pomorskom dobru i komunalnog reda, te sada zadatak nadzora nad bespravnom gradnjom. I jedinice lokalne samouprave kao i država imaju poteškoće u pronalaženju ljudi koji su voljni stupiti u tu službu, pa se radna mjesta predviđena sistematizacijom jako teško popunjavaju. Evo pulskog primjera. Od 20 sistematiziranih mjesta popunjeno je samo 7, a od toga je na broj stalno na bolovanju, a na natječaje za zapošljavanje novih komunalnih redara ne javlja se nitko. Dakle, to je ista situacija kao u građevinskoj inspekciji što smo prije čuli od ministra. Ono što očekujem da će se dogoditi sa ovakvim rješenjem je da će se dodavanjem zadaća istom broju ljudi u gradovima i općinama smanjiti i tako mali broj postupanja komunalnih redara po drugim zakonima, na primjer po Zakonu o pomorskom dobru ili odlukama o komunalnom redu.
I ono što sam danas iznijela i na Odboru za zakonodavstvo, ovdje ću ponoviti još jednom, imam problem sa odredbom o kaznama za prekršaj. U članku 61 predviđaju se kazne za pravnu osobu koja gradi bez građevinske dozvole, ali kazna nije predviđena i za odgovornu osobu u pravnoj osobi. To bi trebalo učiniti radi jače prevencije, jer ako se pravna osoba ugasi, tko će platiti kaznu. Znači, odgovorna osoba plaća kaznu i nakon gašenja pravne osobe. Dakle, naravno da je potrebno mijenjati Zakon o građevinskoj inspekciji, ali držim da se ovo što se predlaže treba doraditi da bi se ostvario cilj ne samo zaustavljanja daljnje bespravne gradnje, već da bi riješili i pitanje postojećih bespravno sagrađenih objekata. Naime, postavlja se pitanje s obzirom na mali broj građevinskih inspektora, kada komunalni redar utvrdi da se nekakva građevina počinje graditi bez valjane dozvole, ko će tu bespravnu gradnju ukloniti iz prostora. Naroče se to odnosi na zaštićene dijelove prirode ili u priobalju i tako dalje. Dakle, mi ćemo imati samo jedan niz započetih gradnji koja će biti veliko ruglo u prostoru. Evo, toliko, hvala.